blokovi na piramidi mjeseca. Evo možete vidjeti kakvi su blokovi. Evo vidite materijal. Sve tako. Lagano vide se fuge. Evo ga. Vidi se tu u presjeku. I ovdje se točno vidi struktura svih ovih blokova na piramidi mjeseca. Vidi se kako je to rađeno ljudskom rukom. Eto. Ovo ti je piramida Majke Zemlje, piramida ljubavi, piramida sunca, piramida mjeseca. Eto ti je to. Ali nažalost meni se Evo, na drugom platovu, na piramidi mjeseca, ponovno pronalazimo slične blokove. Evo. I to u vrlo interesantnom rasporedu. Ide lagano u S, ali vidi se točno da je konstruirano. Nema sumnje u to. Evo vidite. Svi su blokovi donekle sličnih dimenzija, formi i način na koji su spajani upućuje upravo na to da se radi o konstruiranom zdanju. Red bloka, red vapna. Znači. Ovo ti je zemlja. Aha. Ovo ti je ta, a ovo je piramida. Ok. Hvala, evo, odlično. Fenomenalno, evo. Ovo ti snimi. Vidiš ovo? Da. Jel može ovo biti snimljeno? Gledaj kako je ovo sadano. Ovako. Gledaj. Da. A gledaj kako je ovo sadano. Da. Onda tu bilo fuge. Točno se vidi da je fuga, da je inteligentno to slagano i tako dalje. Je ti zadovoljan? Da, hvala. Evo vidite blokove ovdje koliko su masivni. Čak i na njima pronalazimo nekakve rune. Evo vidite. Ovdje. Evo. Fenomenalno. Prekrasan dan. Evo ovo ti je piramida sunca, piramida ljubavi. I piramida sunca. Se vidi piramida ljubavi. Sve su tu. Vidljive sa piramide mjeseca. Piramide mjeseca, Martino Šesnić, out. Kiša je obnijela. Aha. Evo vidite, folija. Da je stavio sve ovi volonteri foliju. Aha. A to je sve zatrpalo to, jebi ga, kiša, snjegovi, mrazevi, to razvali sve. Aha. Znači, šta se tu dogodilo? Evo, da nam rečete samo šta se dogodilo pa... Ovo je kiša, snjegovi, mrazevi, svukli krš, a tada dođu volonteri i ovo počiste, sređuju, to je to. Bravo, hvala. Znači ovo je vrh, plato piramide mjeseca.
I sada ćete vidjeti ovdje iskop sonde gdje se može vidjeti presjek piramide u dubini 5 metara. Evo, struktura kao i dole na podnožju piramide. Sve su isti blokovi. Vidite. I ovdje u ovom, recimo to tako, bunaru. Evo. Vidi se struktura. Sve do dna kamena struktura. Eto. Eto. Evo ga, ovo je drugi dio. Još uvijek smo na platovu piramide mjeseca. Drugi iskop. Sličan kamen, malo su manji. Ali evo vidite vi tu strukturu. Evo, pogledaj. Znači, ove piramide imaju između 12.000 i 15.000 godina negdje starosti otprilike. Sad smo pored ograde, još uvijek na platovu piramide mjeseca. I vidite, u svim ovim rupama nalaze se ekskavacije raznih dijelova piramide. Evo, ploče možete vidjeti ovdje. Ja se krećem u jednom krugu od nekih 300-tinjak metara i sve oko mene stvarno, evo, strukture. Evo, vidite vi ovo. Ovo je stara prahistorijska konstrukcija. Cijelo ovo brdo. I zatim vjerojatno prekriveno sa zemljom sa namjerom da se piramida zaštiti. Vidite koliko toga ima. Svuda gdje god je kopano pronalazimo nekakve kamene strukture. Eto. Fenomenalno nešto.